Dobar dan, dobrodošli u novi edukacijski video o programiranju MBOT robota. U ovom videu izradit ćete svoj prvi program za MBOT i naučiti kako prebaciti program na robot koji će se potom na njemu izvršavati. Izradite program kojim će robot neprestano 1 sekundu svijetliti crvenom bojom, a zatim 1 sekundu zelenom bojom. Najprije povežite robot i mBlock aplikaciju pritiskom na opciju Connect i prebacite se u upload način rada. Za početak odaberite kategoriju Events i iz nje odaberite naredbu When MBOT MCore starts up te ju povucite s desne strane u prostor za programiranje. Svaki vaš program započet će upravo ovom naredbom. Sljedeće iz kategorije Control odaberite Forever petlju jer želite da se program neprestano izvršava. Nakon toga, iz kategorije Show odaberite naredbu Turn on all light with color red, green, blue. Naredbu dovucite u Forever petlju i ispustite. Ovom naredbom uključujete obje ledice crvenom, zelenom ili plavom bojom, ovisno o tome koju vrijednost namjestite uz svaku boju. Rekli smo da želimo da robot najprije svijetli crvenom bojom 1 sekundu. U ovoj naredbi uz parametar red stoji broj 255, a uz ostale parametre brojevi 0. To znači da će nam robot svijetliti crvenom bojom sa obje ledice koje ima na sebi. Sada je potrebno dodati naredbu koja će odrediti koliko dugo će robot svijetliti crvenom bojom. Iz kategorije Control odaberite prvu naredbu Wait 1 second i smjestite je u Forever petlju. Nakon 1 sekunde želimo da robot svijetli zelenom bojom, stoga ponovno iz kategorije Show odaberimo naredbu za uključenje svjetleće diode. Ovog puta parametru za crvenu boju treba promijeniti vrijednost iz 255 u 0, a uz zelenu boju treba postaviti vrijednost 255. Kako bi robot i zelenom bojom svijetlio 1 sekundu, iz kategorije Control ponovno odaberite Wait 1 second naredbu i smjestite ju na kraj. Ovime ste završili svoj prvi program za MBOT robot, no prije nego što ga prebacimo na njega, pogledajmo još jednom što se u programu zbiva. U Forever petlju smjestili smo naredbe kojima robot najprije svijetli crvenom bojom 1 sekundu, a nakon toga zelenom bojom isto 1 sekundu. Kada prođe ta sekunda, Forever petlja ponovno kreće se izvršavati iz početka, uključujući ponovno crvenu boju, nakon 1 sekunde zelenu boju i nakon 1 sekunde ponovno iz početka. Kako biste program prebacili na MBOT, odaberite opciju Upload i pratite progres prebacivanja programa. U ovom dijelu možete vidjeti da se program prebacio i sada pogledajte u svoj MBOT i provjerite kako se program izvršava. Kao što vidimo na snimci robota, RGB svjetleće diode izmjenjuju svoja svjetla crvenom i zelenom bojom, što znači da smo mi uspješno riješili naš prvi zadatak.